Koji rekviziti su vam potrebni za moj online fitness trening? Koji broj ljudi primam i koja je cijena? Znači, prva stvar, koji rekviziti? Što se tiče rekvizita, znači možemo napraviti pomak, poboljšanje bilo kojim rekvizitima. Od vlastitog tijela, ako imate mini band, uzmete gumu, kettlebell i tako dalje. Znači, najjednostavnija stvar možemo sa vlastnim tijelom raditi, ako ste kod kuće. S vremenom, da vam ne bi bilo dosadno da bi napravili neki malo veći pomak, jer jednostavno tijelo se adaptira na određene stvari, onda nije loše ubaciti neki drugi rekvizit, isto nije veliko ulaganje, ne znam, jedan kettlebell, jedan TRX, ili ako idete u klasičnu teretanu, ovisno koja je tamo oprema, ćemo napraviti trening. Tako da što se tiče, nisu rekviziti neko ograničenje. U današnje vrijeme na dosta mjesta postoje komercijalni fitness, ako ste u nekom manjem mjestu gdje nema, kaže možete raditi kod kuće, možemo početi sa vlastitim tijelom. Ima i ljudi kojima jednostavno ne žele ići u komercijalni fitness ili smeta puno ljudi, ne osjećaju se dobro, pogotovo ako imaju viška kilograma, to je isto ok, vježbaš kod kuće. Koliko ljudi primam? Primam onoliko ljudi koliko mogu držati kvalitetu, koliko mogu komunicirati. Znači nije sad stvar da prodam 500 programa treninga pa da nećemo imati program koji će napraviti neku promjenu i da neće biti rezultata. To ne želim. Znači da li će ući 10 ljudi, 20 ljudi, 30 ljudi, nakon 2-3 mjeseca će se osloboditi ponovo mjesta jer će neko izaći iz programa, napravit će svoje ciljeve, tako da jednostavno pošaljite poruke pa ćemo vidjeti da li ima mjesta. Što se tiče cijene, cijenu sam isto napravio da je normalna, znači da se mjesečno plaća i kažemo najbolje na 3 mjeseca, najbolje na 6 mjeseci, znači jednostavno da napravimo neku dugotrajnu suradnju. Napravljena je u odnosu da je ljudima prihvatljiva, jer to mi je jedan od poslova koji radim. Volim raditi sa ljudima i ne bih priželio da je jednostavno neprihvatljivo za većinu ljudi da samo morate biti VIP klijent. Naravno da imam određene ljude koji žele posebne vrste usluge, znači dosta ljudi želi možda uz online da dođu kod mene na treninge, da možda odem kod njih. Naravno da se tu možemo dogovoriti, to je veća cijena, ali za ovo što sam objasnio, znači online fitness trening nije puno veća cijena nego što je, ne znam, članarine u nekim teretanama. Tako da, što se tiče toga, znači prihvatljivo je, samo se javite pa ćemo vam onda objasniti šta i kako. Znači nema nikakvih ograničenja što se tiče broja ljudi, rekvizita, cijene, znači namijenjeno je stvarno za svakoga. Jedno kažem, ja ću ograničiti kad se popune mjesta da ne mogu više pružati dovoljno kvalitetnu uslugu, onda ću stati. Ali pošaljite poruku da vidite da li ima mjesta.